Zagrebačka županija osigurala je 1,2 milijuna eura za sport i tehničku kulturu na svom prostoru. Osim navedenih sredstava osigurano je 87.000 eura za nagrađivanje uspješnih sportaša kao i organizaciju velikih sportskih događanja tijekom godine. Evo, ovaj današnji prijem smo organizirali kako bi našoj športskoj zajednici, a i našim drugim sportskim savezima dodijelili određena sredstva za funkcioniranje u ovoj godini i nadam se da će to biti itekako dobra pomoć za stvaranje dobrih rezultata. Posebno ova godina je olimpijska godina, paraolimpijska, pa mislim da prema broju naših sportaša i osoba koje se natječu u pojedinim kategorijama, ja se nadam da će biti dobrih rezultata i za Zagrebačku županiju. Evo, da bi se to moglo dogoditi, da bi sportašima bilo lakše, Zagrebačka županija je osigurala, ja bih čak rekao, i značajna sredstva za rad sportaša u ovoj godini. Predstavnici zajednice kao i saveza zahvalili su na navedenim sredstvima, pogotovo u olimpijskoj godini. Moram reći da izuzetno ponosan na naše sportaše sve, što smo prošli tjedan i obilježili, proglasili u Jastrebarskom najbolje sportaše Zagrebačke županije za prošlu godinu. I činjenica da se imamo sa čim ponositi, a i da mi imamo se čemu i nadati. Naravno, Zagrebačka županija sa svojim proračunom i javnim potrebama je tu jedan velika karika, koja povezuje lokalni i regionalni sport. Dakle, kad pričamo o financiranju lokalnog sporta, a nema sportaša koji nije prošao kroz lokalni sport, dapače, svi su oni stasali i postali vrhunski sportaši upravo u tom dijelu, lokalnog sporta. Da se zahvalim Zagrebačkoj županiji na sredstvima koja su osigurana kroz program javnih potreba u sportu za 2024. godinu. I mogu reći da sam vrlo ponosna na naš savez koji radi možda u jednom malo drugačijem obimu, znači mi idemo definitivno na velik broj učenika koji moramo uključiti što ranije u sport i sportske aktivnosti. Naravno da to često nazivam rudnikom iz kojeg se onda izvlače najbolji pojedinci i uključuju dalje u sportske klubove, aktivni su naravno svaki u svojoj domeni. Evo, mi smo punih 10 godina u sustavu financiranja, izdvojenom sustavu od strane županije. Kao rezultat svega toga mogu naglasiti da ovih 10 godina smo sa 3 kluba došli u ovom trenutku na 8, a u petak će nas biti ukupno 12 klubova. Svega toga ne bi bilo bez izdašnog i kvalitetnog financiranja od strane Zagrebačke županije. Zato još jedanput veliko hvala. A kao rezultat toga su brojne i paraolimpijske, i europske, i svjetske medalje. Nema godine kad naši sportaši ne nastupaju na europskim, svjetskim prvenstvima, a vjerujem i ove godine na paraolimpijskim igrama u Parizu da će nastupiti najmanje jedan, a mi bi radilo još 2 da nastupi. Da li ćemo uspjeti u svim tim ciljevima, vjerujem, znači ćemo 1. srpnja ove godine. Ovim ulaganjima Zagrebačka županija svrstala se na sam vrh po izdvajanju za sport među županijama. Vjerujem da suradnja i saveza, a i same zajednice športske je kvalitetna, je dobra, da smo do sad uvažavali i uvažavamo sve one zamolbe koje na neki način je moguće uvažujući isto proračun s kojim raspolažemo i da smo po tim izdvajanjima u vrhu Republike Hrvatske. Navedena sredstva sigurno će pomoći našim sportašima ostvariti što bolje rezultate na olimpijskim i paraolimpijskim igrama, kao i osigurati bolje uvjete mladima u sportu.